Nećemo u Slavonskom Brodu, u Slavoniji, predstavljati listu za Europski parlament. Zašto je Europski parlament iznimno bitan za Slavoniju i hrvatskog seljaka? Sve glavne odluke o hrvatskoj poljoprivredi i opstanku hrvatske poljoprivrede danas se donose u Briselu. Glavna zelena tranzicija u svom temeljima ima prestanak poljoprivredne proizvodnje. To smo vidjeli u Republici Hrvatskoj, svinjska kuga, gdje se potpunosti išlo eksperimentalno, znači ubijanje potpuno zdravih svinja. Godinu dana nakon toga, nakon što su vam ubijene zdrave svinje, vi uopće ne smijete imati svinje, iako u ostatku Europske unije za 10 dana možete nastaviti sa uzgojem. I to onda kad je i dokazana svinjska kuga. Vidimo što se događa u Nizozemskoj, tamo imamo potpunu zabranu ratarske proizvodnje, jer je kao zemlja zagađena gnojivima i tako dalje. Budućnost, ono što želi globalistička Europska unija je da se poljoprivredna proizvodnja uzme iz malih obiteljskih gospodarstava i da isključivo mega kompleksi pod njihovom upravom proizvode hrane. Zašto? Zato što na taj način mogu u potpunosti kontrolirati čovječanstvo. Onaj ko kontrolira hranu i izvore vode, taj kontrolira svakog čovjeka, kako u Hrvatskoj, tako i u svim drugim državama Europske unije. Vidimo, znači, prosvjedi su diljem cijele Europe. Razina tih prosvjeda se, nažalost, ne vidi u hrvatskim medijima. Znači, u Belgiji, Francuskoj, to su vam prosvjedi sa tisućama i tisućama traktora, jer ljudima onemogućavaju bavljanje poljoprivredom. Ovo što se radi kod nas se samo radi na mikro drugačiji način nego što se uobičajeno radi u drugim državama. Znači, borba tamo za hrvatsko selo, hrvatskog poljoprivrednika, za obiteljska gospodarstva ne može se dogoditi bez zajedničke borbe u Europskom parlamentu. Najmanje 9 hrvatskih predstavnika bit će predstavnici globalističkih politika koji kao mali psići rade sve što im kažu. Apsolutno sve. Znači, štitili smo granicu, oni kažu više ne smijete štititi granicu, morate pustiti sve ilegalne migrante i kriminalci koji dođu, sve ih morate pustiti u Hrvatsku. Sada vidimo, još ćemo morati plaćati po 20.000 eura ako ne želimo primiti, znači, te ljude koji su ilegalno ušli u Europsku uniju iz drugih država. Mi moramo imati vlastite predstavnike. Vidjeli ste svi kako to izgleda kad Ivan i ja predstavljamo Hrvatsku i suverenističke opcije, znači, u Europskom parlamentu, čuje nas se u cijelom svijetu. Mi moramo nastaviti imati svog predstavnika u Europskoj uniji i pozivam sve građane i sve seljake, sve stanovnike Slavonije da podrže našu listu i da ne raspršuju glasove, jer bi se moglo dogoditi da mi nećemo imati niti jednog predstavnika, niti Most, niti Domovinski pokret, niti Pravo i pravda, ako se glasovi rasprše. Jer na ovim izborima će biti potrebno najmanje 80.000 glasova za jedan mandat u Europskom parlamentu. Poslovno glas 2 ili najviše 10 se prevagnulo u jednu stranu, lošu stranu, umjesto onu drugu. Ja ću samo podsjetiti Nature Restoration Law, odnosno zakon o očuvanju prirode, koji je za Hrvatsku i mnoge druge hrvatske i mnoge druge zemlje članice Europske unije loš. Kao što je bile nove genomske tehnike, koje zapravo legaliziraju i dereguliraju genetski modificirane organizme u hranu za cijelu Europu. Hrvatska zapravo nema ministarstvo poljoprivrede. Hrvatska ima ministarstvo protiv poljoprivrede. Ako smo u 30 godina 27 puta mijenjali zakon, gdje donosili novi, 27 puta, pa ko se može priviknuti da pravila je? Ako ova agencija za plaćanje u poljoprivredi i po 4-5 puta zna mijenjati neki natječaj u toku natječaja da bi nekome prilagodila, namjestila, dakle, o čemu govorimo? Situacija sa poljoprivrednom proizvodnjom u Hrvatskoj je katastrofalna. Sve u površinama pada i propada, sve u količinama proizvedenim pada i propada, uz iznimku oraha i ljeske. To ima neki pozitivan trend momentalno. A samo dostatni smo samo u mandarinama i jabukama, ako je dobra godina. Čak i masline, vino, sve to nestaje, propada, naravno. Trendovi su slični u cijeloj Europi. Prosječni europski poljoprivrednik, ako se dobro sjećam one direktive, je 55 godina, znači za koju godinu će ići u mirovinu. Znači, pola njih će kroz par godina nestajati, mladih je jako malo. Cijela ta ZPP, zajednička poljoprivredna politika, koja je nedavno slavila 50 godina kao najstarija i najdugovječnija europska politika,
radi protiv poljoprivrede, koncentrira poljoprivrednu proizvodnju, industrializiraju, znači manji, sve manji broj velikih proizvođača, sve manje imate veze sa prirodom, sve više sa kemijom, sa nekakvim strojevima, sa kukcima, ne znam nijačima. Mi smo protiv toga trenda, mi smo za dakle, normalan, tradicionalan pristup poljoprivredi, pozivamo građane da biraju takve zastupnike, mi smo tako i glasovali, možete provjeriti tisuće naših glasovanja. Hvala.